Ustat ću u ranu zoru i pozdraviti sunce da moj pozdrav ponese do rodne grude. Ako me sunce iznevjeri, dignit ću se u ponoći da zlatni mjesec ponese pozdrav mojoj kući. Ako me iznevjeri i mjesec, načinit ću sebi krila i poletjeti preko mora gdje me majka porodila. Letjet ću divnom zemljom, gledat brda i jezera, plavo more rijeke, gradove i sela. Pa ako se umorim i krila mi klonu, ići ću kroz polja i njive uživati u zavičaju. Ljubit ću ti svaki kamen, što te zemlja opet vidim, ostajem ti vjerna sada i od tebe se ne dijelim.